Kantorčić, August Lamaša i Luka Renić. Dođu, samo kažem, toliko je vruće, ja sam onda malo kruha ono umakala
i koliko sam uspjela prebrati, jer ne bi... Uvijek, naprijed, sljedeće smo različite metale. Uvijek, naprijed, sljedeće smo počeli vaditi. Dobro, znači, mi sam bila mama, smo rekli. To se nije ni uspio malo. Bilo mjesto, Dunina Pižić, Skardona, prva, Lara Jović, Olimpik. Nikad mi se nije sviđalo to, ovaj...